to se mi šalimo nekad u našim krugovima, ono, ako nisi siguran, onda je odgovor uvijek Isus, ne. Ali stvarno, znači, to je moj odgovor. Što me vuče nazad svaki dan? Pa stvarno Isus me vuče nazad, on je razlog zašto cijela ta stvar meni ima smisla. Znači, u nekom trenutku mog života ja sam stvarno upoznao osobu Isusa, totalno na jedan drugačiji način, na način na koji za mene do tad uopće nije imalo smisla, niti sam bio siguran da vjerujem uopće u to na taj način, ali u trenutku kad sam doživio taj susret i imao tu priliku, to je nešto što je promijenilo moj život i uvijek se vraćam na to, tako da zapravo svaki dan ono što me vuče nazad, a treba me vući nazad isto, zato što ono, često puta život ode u kojekakvim smjerovima i različite stvari zaokupiraju pažnju i sve, ali evo, stvarno nekako ono, kad se vratim na ono bazno, ono najvažnije za mene, to je stvarno osoba Isusa Krista, evo ja bih tako rekao. I mislim da je to ujedno i drugi dio pitanja je bilo šta je ljepota. Pa mislim to je, evo, stvarno ljepota je za mene to što osjećam, vjerujem, razumski razumijem i znam da moj život ima smisla. Da ono što radim, kako živim, ono za što odlučujem trošiti svoje vrijeme, svoju energiju, sve što imam davat, da zaista ima smisla. I da je to na neki način za mene i odgovor na pitanje zašto sam tu i šta radim ovdje.